21-godišnjak smrtno je stradao u prometnoj nesreći koja se dogodila sinoć oko 23 sata u mjestu Sapci. Osobnim automobilom slavonsko-brodskih registracija pod utjecajem alkohola upravljao je 23-godišnjak. Na dijelu gdje cesta čini zavoj u lijevo, vozač nije prilagodio brzinu kretanja vozila stanju i osobinama ceste jer se nalazi dvostruki uzastopni zavoj, uslijed čega je došlo do zanošenja automobila po kolniku ceste i slijetanja na travnatu bankinu sa južne strane kolnika, nakon čega je vozilo stražnjim desnim dijelom udarilo u zapadni rub kolnog ulaza, a potom prilikom prevrtanja u kosinu odvodnog kanala i naposljetku stražnjim lijevim dijelom u stup javne rasvjete. U ovoj prometnoj nesreći smrtno stradao je 21-godišnji mladić koji je se kao putnik u vozilu nalazio na stražnjem sjedištu. Zbog zadobivenih ozljeda u ovoj prometnoj nesreći u općoj bolnici Slavonski Brod zadržani su teže ozlijeđeni 22-godišnjak koji se kao putnik nalazio na prednjem suvozačevom sjedištu te vozač koji je zadobio lakše tjelesne ozljede.